Dragi pripadnici 11. hrvatskog kontingenta, dobrodošli u hrvatski zračni prostor. U ime hrvatske vlade hvala vam na profesionalno odrađenoj zadaći i doprinosu miru i stabilnosti. Dobrodošli kući. Dobro večer. A mi smo najsretniji na svijetu na kraju krajeva što smo stigli kući i to nam je najbitnije. Nije nam drago što pratimo situaciju kod nas, što se dešava i to nam je u stvari i najteže bilo da smo bili u Afganistanu, nekako mi smo bili u toj jednoj sterilnoj zoni. Bilo je izazova, ali definitivno mislim da nam je najteže bilo gledati, vidjeti, pratiti što se sve tu dešava kod nas kuće, a mi smo negdje na drugom kraju svijeta. I evo, svi smo sretni što smo došli kući, pa će biti nama kao i svima drugim. Mi smo imali jedan drugačiji plan dolaska, međutim, i naši partneri kao i mi imaju istih problema, svako u svojoj državi, ali vrlo brzo naše ministarstvo, naša vlada i naš vrhovni zapovjednik vidim da su napravili odličan posao i mi smo vrlo brzo došli. Slijetanje je bilo dugo iščekivano. Bili smo nekih 10-ak dana, svaki dan osluškivali vijesti iz Hrvatske što se događa. I mi smo svjesni isto u Hrvatskoj bili da je situacija takva kakva je i imamo razumijevanja, ali evo sretni smo što smo se vratili napokon i zapljeskali smo avionu i sve snage kad smo sletjeli. Antiću po tome da smo napravili dobar posao, da smo odradili svoje postavljene zadaće ispred nas, da smo prezentirali Hrvatsku državu u najboljem svijetu i da je sve sigurno i sretno prošlo.